odradili smo utakmicu protiv Centra Metala u gostima. Bila je iznimno naporna utakmica, kako fizički, tako i psihički. Uspjeli smo se obratiti u četvrtom setu nakon zaostatka i pobijediti utakmicu sa rezultatom od 3-1. U sljedećem kolu prvenstva nas očekuje ekipa Varaždina. Iznimno dobra ekipa, kompletna. Mislim da će također biti gusta, ali nadam se da ćemo uspjeti popraviti sve naše greške koje su nam još zaostale i da ćemo pobijediti u utakmici jer u 4 bodova. Pa mislim da smo protiv Centra Metala u Nedelišću odigrali jednu solidnu utakmicu. Realno rečeno, praktički nakon mjesec dana pauze smo se tek okupili. Juniori su bili na juniorskom državnom prvenstvu, Ivić je bio s reprezentacijom BiH i bilo je malo problema realno u trećem i četvrtom setu. Međutim, vrlo je važno da smo mi zadržali taj pobjednički karakter, da smo ostali na poziciji broj 3 koja nas vodi ne samo u Europu nego i u play-off i nadam se da će moja ekipa do kraja prvenstva samo napredovati. Za Varaždin se pripremamo već par dana, dosta dobro, imamo pauzu u kolu. Oni sad igraju s Splitom, dobro ćemo pogledati tu utakmicu. Varaždin je ove godine jako, rekao bi, jedno ugodno iznenađenje. Mlada, potentna ekipa koja nas je dobila u Kaštelima u prvom dijelu prvenstva. I nama je to jedan motiv, ali također nam je motiv da pokušamo što bolje igrati, učvrstiti tu poziciju broj 4. Mislim da smo sa sezonom možemo biti zadovoljni, promoviramo mlade, osvojili smo i državno juniorsko prvenstvo i u tom cilju ćemo pokušati odigrati što bolje ovaj drugi dio sezone i također polufinale kupa koje nas čeka u 16. veljače.